Noćnim vozom stigli su u Kijevu prvu zvaničnu posjetu Ukrajini od početka rata u toj zemlji. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i član predsjedništva Denis Bećirović prvo su obišli Buču, gdje su počinjeni ratni zločini nad civilima. Odali su počast žrtvama ispred zida sa imenima vojnika koji su poginuli braneći svoju zemlju. A onda je uslijedio sastanak sa domaćinom, predsjednikom Volodimirom Zelenskim. Razgovarali smo o izgledima za jačanje saradnje između naših zemalja. Ukrajina i Bosna i Hercegovina dijele zajednički cilj, članstvo u Europskoj uniji. Nadamo se da će Bosna i Hercegovina naći priliku da se pridruži praktičnoj implementaciji ukrajinske formule mira. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sa Zelenskim su razgovarali o brojnim temama, uključujući i podršku najvećeg dijela Bosne i Hercegovine borbi Ukrajine u ratu s Rusijom. Mislim da je posjeta Ukrajini izuzetno važna kako bismo pokazali da najveći dio Bosne i Hercegovine od početka ruske agresije stoji uz pravednu borbu ukrajinskog naroda predvođenu predsjednikom Zelenskim. Bećirović je kazao da je posjeta dogovarana mjesecima jer je zahtjevna u organizacionom smislu. Iskazao sam podršku ogromne većine građana Bosne i Hercegovine herojskom i slobodarskom narodu Ukrajine. Odlikovanje koje je dodijelio predsjednik manjeg BH entiteta, predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu, ne odražava ni približno stav ogromne većine građana Bosne i Hercegovine, a također iskoristio sam priliku tokom razgovora da predsjednika Zelenskog, kada to prilike i njemu dozvole, pozovem da posjeti i državu Bosnu i Hercegovinu. Članovi predsjedništva će tokom boravka u Kijevu razgovarati sa najvišim ukrajinskim zvaničnicima, a prisustvovat će i međunarodnoj konferenciji Krimska platforma, inicijativi koju je pokrenulo Ukrajinsko ministarstvo vanjskih poslova u cilju afirmiranja teritorijalnog integriteta i cjelovitosti države, uključujući reintegraciju Krima, kojeg je Rusija pripojila 2014. godine.